4 sustava navodnjavanja od 16 projektiranih trenutačno su u izradi u Osječko-baranjskoj županiji. U županiji je potpisan ugovor s izvođačima o početku radova na izgradnji sustava Budimci-Krndija, površine 565 hektara. Vrijednost 26, nešto malo više od 26 milijuna kuna sa tvrtkom Osijek Kotex i Vodotehnika, zajednicom ponuđača, te nadzorom čiji iznos 475 tisuća kuna ukupno. Novac je osiguran iz EU fondova i od ministarstva. Da bi mi uopće mogli se javiti na program ruralnog razvoja, jedan od uvjeta je bio da imamo zaključeni predugovor o priključenju sa korisnicima toga sustava. Za ova tri sustava navodnjavanja koje smo dobili potporu iz proračuna EU, predugovori sa korisnicima su zaključeni. Oni su spremni kad se sustavi navodnjavanja izgrade, nabaviti svu potrebnu opremu i priključiti se na sustav. Županija će predložiti nadležnim institucijama prilikom izrade operativnog programa za novo programsko razdoblje zajedničke poljoprivredne politike, osiguravanje novca u fondovima za poljoprivrednike koji se žele priključiti na sustav navodnjavanja kako bi im se umanjio trošak kupovine potrebne opreme. Počeli su i radovi na izgradnji nasipa za obranu od poplava kod vikend naselja Karašica kraj Josipovca. Gradit ćemo nasip dužine 902 metra, vrijedan je 4,8 milijuna kuna i on bi trebao pružiti veliku sigurnost ljudima ovoga naselja. Druga faza će isto tako biti, znači riječ je treba zaštititi nasip i sa sjeverne strane, odnosno same dravske strane. U prvo neko vrijeme to ćemo štititi na neki način našim aktivnostima tijekom provedbe mjera obrane od poplava, a nadamo se da ćemo i napraviti neko dugoročno rješenje sa montažnim elementima kako ćemo i sa same dravske strane štititi ovo naselje. Radovi na nasipu trebali bi biti gotovi za otprilike godinu i pol dana.